misli. Sjeti se kad si posljednji put stajao sam, potpuno sam, i osjećao kako ti misli tutnje u glavi. Kako srce zna, a riječi se ne usuđuju izaći. Koliko puta si dozvolio svijetu da vidi samo osmijeh, dok tvoja duša tiho plače? A ja te pitam sada, zašto skrivaš svoje rane? Zašto vjeruješ da slabost znači slabost? Sjeti se trenutka kada si bio dijete. Padao si, povrijedio koljeno, plakao si otvoreno, glasno, bez straha i ustao si svaki put. Gdje je nestala ta iskrenost? Kada smo odlučili da suze trebamo skrivati, vjeruj mi, upravo u toj iskrenosti leži snaga. Svaka tuga koju osjetiš, svaki strah koji te paralizira, to su tvoji učitelji. Oni ti pokazuju gdje trebaš rasti, gdje trebaš zaviriti u dubine svoje duše i pronaći svjetlo koje još ne vidiš. Hoćeš li se sada suočiti sa sobom? Hoćeš li pogledati u svoje misli i reći, da, boli me, ali ja sam ovdje. Ja želim učiti iz toga. Znaš, svijet nas uči da je snaga u svemu što pokazujemo vani, ali prava snaga leži u onome što izdržiš unutra, u tišini, kada niko ne gleda. I sada osjetimo zajedno koliko je života izgubljeno u skrivanju tuge, koliko osmijeha je lažno, koliko ljubavi nije data jer smo se bojali otvoriti svoje srce. Ali ja ti kažem, dovoljno je. Sada je trenutak da staneš, da udahneš, da osjetiš svaki otkucaj svog srca i shvatiš, ti si dovoljno sa svim svojim ranama, sa svim svojim neuspjesima, sa svakom suzom koju si ikada pustio. Sjeti se drveta koje raste pored rijeke. Njegove grane su iskrivljene vjetrom, kora puna rana, ali njegova ljepota je upravo u tim ožiljcima. Tako si i ti. Tvoje rane su tvoje medalje. Tvoj život je priča koju nosiš u sebi. Svaka borba, svaki pad, svaka suza oblikovala je tvoju mudrost i sada, kada to shvatiš, možeš početi hodati s ponosom, iako je srce još ranjeno. A sada, pogledaj svoje tijelo. Koliko puta si mu zamjerio, koliko puta si ga smatrao slabim, neadekvatnim, nekompletnim? Možda ti tijelo nosi bolove, možda nosi znakove vremena, možda nosi ograničenja koja se čine nepremostivim. Ali znaj ovo, tvoje tijelo je tvoj hram. Svaki dah, svaki otkucaj srca, svaki pokret dar je. Nedostatak nije kazna. Nedostatak je izazov. I kroz izazove se rađa snaga. Poznavao sam čovjeka koji je izgubio ruku. Rekao mi je, mislio sam da sam polomljen. Mislio sam da je život gotov. Ali onda sam shvatio, nisam izgubio sebe, samo sam naučio gledati život drugim očima. Tvoje tijelo možda ne može sve, ali tvoje srce i mogu nadmašiti sve prepreke. Možeš voljeti, možeš stvoriti, možeš biti svjetlo u tuđoj tami. Zamisli sebe kao rijeku. Nekad tiha, nekad nemirna, ali uvijek teče. Svaka prepreka na putu nije kraj. To je tok. Prilika da pronađeš novi pravac. Tvoja bol, tvoja slabost, tvoja tuga, to su tvoji valovi i svaki val nosi mudrost. I sada te pitam, hoćeš li pustiti teret koji si dugo nosio? Hoćeš li oprostiti sebi zbog grešaka koje si učinio? Hoćeš li prestati tražiti potvrdu od svijeta i konačno pogledati u oči sebi i reći, ja sam vrijedan, ja sam dovoljno, ja sam voljen, znam. Možda je teško, možda se osjećaš sam, ali sjeti se, nisi sam. Svijet je pun ljudi koji skrivaju svoje bitke i upravo zbog toga
tvoja borba ima smisao. Jer kada jednom voliš sebe sa svim svojim manama i bolima, tada tvoje svjetlo postaje putokaz za druge. Tvoje rane postaju most za tuđe tuge. Zatvori oči, udahni duboko, osjeti svoje tijelo, svoje srce svaki dah i reci sebi: ja sam ovdje, ja dišem, ja zaslužujem ljubav i mir i kada se otvoriš za sebe, svijet će ti se otvoriti. Jer snaga nije u savršenstvu, već u prihvatanju. Prihvatanju sebe, svojih mana, svojih ograničenja, prihvatanju života u njegovoj najčistijoj, najtežoj, ali i najljepšoj formi. Sjeti se, svaki put kada padneš, ustaješ. Svaki put kada dišeš, postaješ jači. Svaki put kada voliš, iako je teško, postaješ svjetionik. Tvoje rane nisu kraj. One su početak. Početak tvoje snage, tvoje ljubavi, tvoje mudrosti. I sada, dok slušaš ove riječi, osjeti to. Srce koje kuca, tijelo koje diše, duh koji se ne predaje. To si ti. I to je dovoljno. Neka ova večer bude trenutak kada odlučiš da voliš sebe, kada odlučiš da prestaneš skrivati svoju bol i da prihvatiš život sa svim njegovim ljepotama i izazovima. Zato večeras udahni, izdahni i reci sebi: ja sam ovdje, ja sam vrijedan, ja sam voljen